Lijep pozdrav ekipa, danas sam donosio jedno napajanje iz kompanije Super Flower, radi se o napajanju za velike dečke, pošto je zaista teško, to mogu odmah da primijetim. Sve svemu radi se o napajanju Leadex, na prednjoj strani možemo da nađemo leptirića koji je zaštitni znak Super Flower. Ako već niste čuli za Super Flower, radi se o poprilično kvalitetnom brendu. I tko vam kaže drugačije, vjerovatno nije u pravu. Radi se o napajanju 80 plus gold certifikata, u biti učinkovitost mu je 80 plus gold, 1300 W, da ništa manje ne pristajemo, pošto treba nam elektrana da ga pokrenemo, šalim se naravno, i imate, odmah u startu vam kažem, naprijed kad uzmete jako napajanje, neće vam ono trošiti nešto puno više od onog što vaš kompjuter zahtjeva, da ne bi sad lupali u komentare, a ko će plaćati struju, plaćate vi ili vaši roditelji, da odmah skratimo. Na prednjoj strani već ste vidjeli sve što se događa, na pozadini možemo da vidimo 100% znači modularni izlazi, imaju patentirano znači iza prekidače koji svijetle led bijelo, što je dosta interesantno, točno ćemo sad da vidimo kad izvadimo napajanje i da preletimo sve prekidače. Dalje radi se o specifikacijama i o još ekskluzivnim patentiranim stvarima iz Super Flowera, radi se o ECO Intelligentnom Thermal Control Sistemu, o kojem ćemo razgovarati isto malo kasnije dok izvedemo napajanje iz kutije. Ovo napajanje dolazi u dvije boje, imamo bijelu i crnu, iako sam zahtjevao bijelu, nisu je imali na lageru i poslali su mi crno napajanje, no ni to nije problem, snaćemo se. Mislio sam uzeti bijelu za jedan build koji vam pripremam, no o tom ćemo malo više kasnije. Prvo što nam je palo pod ruku su šarafči za zatezanje napajanja, što je jako čudno na thumb screws, znači na prsu. To nisam još vidio kod napajanja, tako ćemo vrećicu sa drogom. To je bilo švedsko merce iz Kine, šalim se naravno, to je vrećica koja služi tu da skuplja svu vlagu u kutiji. Ovo nam uopće nije potrebno. I prvo vadimo napajanje koji se nalazi u lijepo spakiranoj bijeloj vrećici, naravno. Moraju da me sad zafrkavaju sa bijelim vrećicama, ja sam očekivao cijelo napajanje. Još nam ostali svi potrebni konektori. Što se tiče pakiranja, malo je preveliko da ga bacamo, stavit ću ga tu, ali zaista je cool pakiranje. Mislim, pakiranje kao pakiranje je ono tipično, ali zaista je cool izveden ovaj njihov butterfly. Prvo idemo na dodatne konektore. Tu imamo sa 220 na napajanje konektor. I dalje imamo sve potrebne koje trebamo preletiti detaljno dok izvadimo napajanje iz vrećice. Zamjećujem da se koriste dvije boje, što baš je nepreferirano, znači sa CPU su označili sa plavom bojom na primjer, a za PCI Express sa crvenom. Ne znam što mi je to potrebno, dalje radi se o prisučenim kablovima. Ok, donji dio je kod svih konektora bijel, to je znači taj sa patentiranim osvjetljenjem i Super Flowera koji ćemo vidjeti malo kasnije. Vidimo da li ima još nešto odmah da vam istekne. Nema, to je to što se tiče dodatnih konektora. Imamo lijepu vrećicu koju ćemo staviti dođe sa strane i dolazimo do napajanja. Napokon. Spremni? Na bočnoj strani odmah možemo da vidimo Super Flower i leptirića lijepo istaknuto. Na drugoj bočnoj strani možemo da nađemo više o voltažama, koga interesuje može da pogleda. Na gornjoj strani imamo Leadex Gold, lijepo odrađeno, lijepo izdizajnirano, također napravljeno sa žutim slojima. Što se tiče veličine samog napajanja, radi se o malo duže napajanju, pa odmah izgleda nabuđenije kako vi volite da se izrazite. Kod konektora za napajanje možemo da vidimo auto i eko prekidač, tu se radi o semi modula, u biti semi pasivnom hlađenju koje možete mijenjati kako vama paše. Sada pogledamo malo pobliže detalje samog napajanja pa ćemo se prebaciti na konektore. Uz ostale specifikacije imamo podršku za Haswell, također tu se nalazi i podrška za Crossfire, znači 4-way Crossfire i 4-way SLI high-end grafičke kartice. Također imamo potpuno modularni cable design što omogućuje bolji cable management. Što se tiče ventilatora imamo fluid dynamic bearing, također ovaj ventilator je namijenjen za visoke performanse tako da možete očekivati lagano povećanje buke pri visokim temperaturama, ali opet imamo taj prekidač koji bi nam mogao smanjiti znači totalno skoro pa na pasivnu operaciju kad ga koristimo. Već sam vam spomenuo veličinu, radi se o 20 cm dugačkom napajanju, tako da provjerite u vašem kućišu da li uopće može stati na mjesto gdje dolazi napajanje prije nego što ga kupite, ali većina modernih ATX kućišta će ga podržati bez problema. Inače, napajanje dolazi sa garancijom od 5 godina što nije sitnica i cijenom koja pravi pravu konkurenciju ostalim napajanjima u tom rangu kvalitete. Kao svako napajanje iznad 1000 W očekuje se da će koristiti sa više grafičke kartice, kao što smo već spomenuli u podršci ovog napajanja, ali bitno je napomenuti znači da imamo 8 PCI konektora i 2 EPS konektora. Također tu se nalazi ogroman broj konektora za SATA i molex. Prema ovo što vidim, svi konektori su poprilično dugački i ne bi trebalo biti nikakvih poteškoća, no o tom ćemo malo kasnije. Da se sad vratimo na ekskluzivno patentirani sistem iz Super Flowera ECO Intelligent Thermal Control System. Radi se o sistemu koji pravi ovo napajanje semi-pasivno. Kako je to semi-pasivno napajanje? Pa ukratko, radi se o sistemu koji funkcionira na sljedeći princip. Do 55 stupnjeva, koji se računaju kao već kritična točka, ventilator će se opaliti, ali neće ići na maksimalne okretaje. Ako ta temperatura ode preko 65, u biti točnije do 65 i iznad, ventilator ide na maksimum speed od 1500 RPM-a gdje proizvodi malo buke, ali ako temperatura dođe ispod 45, točnije 45 i niže, ventilator se u kompletu gasi i samim tim postaje pasivno hlađenje, znači ventilator uopće ništa ne radi u tom momentu. Imamo potpunu tišinu. Ja čak mislim da neće ići iznad 45 u normalnom radu, ne bi trebalo, ali opet sve ne možemo nagađati, ne bi da me držite za riječ, ali mislim da je to bio plan. To je taj znači eco mod koji sam već spomenuo, ili da stoji na auto i ventilator stalno funkcionira kako je potrebno. Dalje imamo od patentiranog sistema Crystal Clear Cube konektore koji svijetle, znači osvjetljeni su LED diodicama kad ih spojimo i izgledaju veoma super, kao što možete da vidite na slici. Sad možemo da se prebacimo na konektore i da vidimo šta sve možemo spojiti na ovo napajanje. Počet ćemo od 24-pinskog konektora koji možete da vidite i idemo na PCI konektore. Tu ih imamo 2, 4, 6, 7, 8 komada. Dalje nastavljamo sa CPU konektorima, kao možete da vidite označeni su plavom bojom i imamo napisano lijepo CPU1, CPU2, na primjer Asusova OC formula koristi 2 8-pinska CPU konektora. Dalje, što se tiče molex konektor, imamo 1, 2, 3 i jedan mini konektor što se inače koristi ili za kontroler ventilatora u današnje vrijeme, a prije za diskete. Što se tiče SATA konektora, imamo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 SATA konektora i tu imamo još 2, 4 molexa. To je bilo to što se tiče konektora, to je bilo to i što se tiče ovog napajanja. Nadam se da ste uživali u ovom unboxingu, nadam se da ste uživali u prvom pogledu, pošto ne mogu reći da je recenzija na Super Flower Leadex napajanje. Inače, nadam se da ću ga koristiti u nekom buildu i da ćete moći vidjeti stvarne performanse, ali u bilo kojem scenariju koji ja zamislim u svojoj glavi, ja ne mogu iskoristiti ovako jako napajanje. Tako da ekipa, ja vam želim lijep pozdrav, ne zaboravite se pretplatiti, čekirajte Facebook stranicu i sve ostalo što dolazi uz to. Ćao!